Sjećanje na još jedan zločin za koji niko nije odgovarao. Na Glođanskom brdu kod Zvornika pomen za 126 boraca Vojske Republike Srpske i srpskih civila koje su u 1992. godine pripadnici takozvane armije BiH zarobili, a potom ubili. Porodice su godinama tragale za tijelima stradalih. Svi još nisu pronađeni. Na ovom mjestu ni spomenik stradalima ne može opstati. 3 puta je postavljan i svaki put nepoznata lica su ga rušila. Ostala je samo betonska ploča na mjestu stradanja nedužnih civila i boraca Zvorničke i Šekovačke brigade Vojske Republike Srpske. Na ovom mjestu Zdravko Pavlović izgubio je brata i 2 rođaka. Ja sam plakao i danas. 17 godina idem na ovo groblje. Ona je temelj, ja sam ga postavljao i ona je spomenik stavljao. Zajedno sa mojim ljudima. Nažalost. Brata je pronašao i sahranio prije 8 godina, a Danica Radović još traga za svojim suprugom. Kaže, izgubila je svaku nadu. O porodicama poginulih malo ko brine. Tragamo još, ali 3 djece imam, nijedno ne radi. Svi živimo u mojoj invalidnini i penziji. Majka mi je razbolila se posle očeve pogibije, imala je stres, sestra je mlađa, stambeno nisam riješen. Od neimaštine, kažu, više boli činjenica da ni nakon 19 godina zločinci nisu kažnjeni. Tražimo uporno od naših prevashodno institucija ili institucije BiH i međunarodno, mi već odavno nemamo povjerenje da neko makar jedan odgovara, jer ljudi se tu šeću slobodno, vratili se tu, žive, da odgovara za taj strašan i monstruozni zločin. Nakon parastosa služenog na Glođanskom brdu, porodice poginulih i predstavnici opštinskih boračkih organizacija Zvornika i Šekovića posjetili su novo spomen obilježje koje je u znak sjećanja na 126 ubijenih vojnika i civila podignuto prošle godine u mjestu Kruške ispod Glođanskog brda. Parastosom, paljenjem svijeća i polaganjem cvijeća na Glođanskom brdu kod Zvornika obilježena je 19. godišnjica stradanja 126 srpskih vojnika i civila, od kojih je većina prvo bila zarobljena, a zatim najsvirepije mučena i ubijena. Iako postoje brojni svjedoci o tome ko je u napadu učestvovao i da ga je predvodio Naser Orić, niko za ovaj najveći zločin nad Srbima sa područja opštine Zvornik još nije odgovarao. Iako je od napada na Glođansko brdo kod Zvornika i stradanja 126 srpskih vojnika i civila prošlo 19 godina, sjećanja ne blijede. Njihovo stradanje i u pjesmi je opjevano, a preživjeli se još uvijek dobro sjećaju jakog muslimanskog napada koji je predvodio Naser Orić u zoru tog 6. novembra 1992. godine. Jauka koji su se nadaleko čuli jer su zarobljeni surovo mučeni, a zatim ubijeni. Ni bol porodica žrtava ne jenjava jer su tada izgubile svoje najmilije, od kojih neki još uvijek nisu pronađeni. Otac mi je nestao ovdje prije 19 godina, nikad nije nađen i što je jad najveći, niko nije odgovarao za ovaj masakr ovdje. Kroz 4 mjeseca ga našli. Je li bio iz vatrenog oružja ubijen ili kako? Masakriran kako je. Iz grobnice, šta da pričam, ne mogu da vidim gdje je svoj život ostao. Muž mi je poginuo ovdje 1992. On je pečen, vezan ruke, noge žicom, srce mu vađeno, oči vađene. Brate sam izgubila iz Austrije, došao i ovdje došao da obiđe brata. I eto. Ubijen iz vatrenog oružja, ali mučen, kako je? Pa, vjerovatno da je mučen i nismo ga ni našli posle 11 godina. Po DNK analizi. Teško danas je ovo. Teško i nikad ne zaboravljeno. Ali što niko ne odgovara za ovo. Što je Naser Orić ovdje vodio akciju, on je na slobodu. Nakon parastosa na ostacima spomen ploče koja je više puta rušena i lomljena, zapaljene su svijeće, a osim porodica, vijence su položile delegacije boračkih i organizacija porodica poginulih boraca, Srebrenice, Šekovića i Zvornika, dok je za razliku od prethodnih ove godine izostalo prisustvo predstavnika republičkih institucija i organizacija, od kojih se, kao i onih na državnom nivou, očekuje da najzad pokrenu pitanje procesuiranja odgovornih za ovaj najveći zločin na ovom području. I posle 19 godina niko nije odgovarao za stradanje vojnika i civila na Glođanskom brdu
Svake godine su podaci isti, za traženje nestali iz instituta nema nikakvih podataka, mada mi imamo neke informacije da su dvojica vojnika identifikovane, ali još nisu tijela dostavljena, tako da ne možemo reći ime i prezime. Sve se zna, sve je jasno, međutim niko ništa ne poduzima. Ono što mi činimo jeste da vršimo pritisak na naše političke predstavnike da se tu procedura na kraju krajeva, da ljudi umiru, taj zločin zastarijeva, još uvijek niko ne odgovara. I to jeste ovo što boli u svemu ovoj situaciji. S obzirom da je spomen ploča na mjestu zločina uništena, nova je podignuta nekoliko kilometara dalje u naselju Kruške, gdje je također položeno cvijeće u znak sjećanja na žrtve Glođanskog brda.